Evo, kao gradonačelnik glavnog grada svake godine na dan pobjede i domovinske zahvalnosti, na dan hrvatskih branitelja odlazim u Knin, tako da će tako biti i ove godine u ponedjeljak. Međutim, prije znači, protokola u Kninu imamo sad već jednu praksu da uvijek u Zagrebu, ovdje na Mirogoju, odamo počast svim hrvatskim braniteljima, da se sjetimo posebice poginulih i nestalih hrvatskih branitelja i da zahvalimo za njihovu žrtvu svim hrvatskim ratnim vojnim invalidima, tako i ove godine i imam čast u društvu hrvatskih u društvu udruga hrvatskih branitelja te svih poginulih i nestalih njihovih obitelji biti ovdje i sjetiti se i odati počast hrvatskim braniteljima. To čekate u Kninu, kakav je plan program? Pa koliko znam, ove godine će biti na stadionu ceremonija, znači mislim da se očekuje bolje vrijeme nego prošle godine. Znate da je prošle godine bila kiša, pa da je bilo na trgu zapravo ispod šatora. Bilo je i tehničkih problema različitih prošle godine za vrijeme govora, ove godine ne očekujem tako nešto. Znači, to biti opet politička platforma za nešto ili biti posvećena onome čemu bi trebalo? Pa znate da ja uvijek dajem vrlo, vrlo šture izjave, nikad o drugim temama i uvijek mislim da je centralno zapravo, centralno mjesto koje treba imati u Kninu upravo hrvatski branitelji i da sve ove neke politizacije i druge teme treba stati sa strane. Oni su na prvom mjestu. To isto uvijek znate na komemoracijama, nikad ne komentiram druge teme, tako da to je tradicija koju sam uveo i smatram jednostavno da ovakve teme, ovakvi događaj mora doći u prvi plan, a onda mislim da nije primjerno druge teme na ovakvom mjestu komentirati. To je na drugu stranu.